Jesu li odnosi Bošnjaka i Hrvata poboljšani kako se to obećavalo prilikom stupanja u koaliciju Trojka i HDZ-a? Zašto još nema izbornog zakona? Zašto je usporen europski put? Pitamo našeg gosta Božu Ljubića, predsjedatelja glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora. Gospodine Ljubiću, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i gledateljima BHRT-a. Evo, kad sam dogovarao vaše uključenje i gostovanje, htio sam vas pitati zašto se HNS nešto ušutio u zadnjih par mjeseci. No evo, danas upravo sjednica predsjedništva HNS-a. Koje su bile teme, već je javnost otprilike vidjela, ali evo, zaista HNS je nešto u zadnje vrijeme ušutio. O čemu se radi? Pa ne bih rekao da se ušutio. Dakle, činjenica da su iza nas lokalni izbori, odnosno kampanja, gdje je sve stranke, pa uključujući i ove stranke u okviru HNS-a, su se borile za svoje pozicije. S druge strane, evo, ja sam predsjedao točno prije tjedan dana sjednicom glavnog vijeća i gdje smo imali vrlo važne točke i izišli smo sa jednim priopćenjem. Međutim, nažalost, ova prirodna katastrofa koja se desila isti dan, praktički dakle noć prije toga, je pokrila sve ostale informacije, pa i to, evo, kao što ste sami rekli, danas smo imali sjednicu predsjedništva HNS-a, išlo je priopćenje. Prema tome nije se ušutio, Hrvatski narodni sabor radi, a najvažnije je da stranke unutar Hrvatskog narodnog sabora surađuju na onim fundamentalno, da tako kažem, nacionalnim pitanjima. Da li nema više onako oštrih i poruka kako smo i zaključaka, kako smo mogli ranije naviknuti sa HNS-a, poput teritorijalne organizacije? Znači li to da je HNS, odnosno većinska stranka HDZ, zapravo nekako se primirila, odnosno da je zadovoljna sad u ovoj koaliciji? Gledajte, ne bih rekao da se primirila, niti bilo tko u okviru HNS-a. Međutim, činjenica je da ipak djelovanje Hrvatskog narodnog sabora, odnosno stranaka uključenih Hrvatski narodni sabor, je prepoznato, ja bih rekao, i u Bosni i Hercegovini od strane naših međunarodnih partnera kao konstruktivno djelovanje. I nema razloga da mi u ovom momentu zapravo podgrijavamo i onako pregrijanu političku klimu. To je jedini razlog zašto, dakle... Da, ali evo čime Hrvati mogu biti danas zadovoljni? Evo, u najavi sam pitao jesu li odnosi Bošnjaka i Hrvata poboljšani. Tako što je stupila nova koalicija gdje su Trojka i HDZ Bosne i Hercegovine. Još jednom vas pitam, mogu li Hrvati biti zadovoljni? Čim nema ovakvih zaključaka, evo ja iščitavam, da zapravo ste zadovoljni. Gledajte, odnosi između Hrvata i Bošnjaka su, ja bih rekao, generalno dobri. I između Hrvata i Bošnjaka susjeda i kolege na poslu i poslovnih partnera. A ako govorimo o odnosima političkih elita, posebice koalicijskih partnera, onda možemo konstatirati naravno da su odnosi između evo Trojke, koja u konačnici, ako se neka stranaka ne predstavljaju kao bošnjačke, ali ipak predstavljaju bošnjačku reprezentaciju, i stranaka Hrvatskog narodnog sabora, sigurno nešto konstruktivnije nego što su bili unutar ranijih koalicija u kojoj je bio SDA i DF. To je taj pozitivan iskorak. Međutim, nitko u Bosni i Hercegovini ne može biti zadovoljan stanjem u Bosni i Hercegovini, jer smo zapravo na rubu svih mogućih integracija i reformi. S druge strane, u Bosni i Hercegovini još uvijek zapravo su na sceni one, ja bih rekao, stare političke paradigme. I zapravo mi još uvijek u Bosni i Hercegovini tragamo za jednim odnosima koji bi u stanju bili stabilizirati Bosnu i Hercegovinu bez strane pomoći. Prema tome, zašto onda još nema, gospodine Ljubiću, najavljivalo se stupanjem Trojke u koaliciju da je već blizu dogovor o izbornom zakonu, legitimnom predstavljanju, no to se nije dogodilo. Znači li to da Trojka ne da legitimno predstavljanje ili da je HDZ odustao od toga, odnosno HNS? Nije, zapravo mi smo danas na predsjedništvu Hrvatskog narodnog sabora zaključili da je prvi zadatak koji je pred nama sada, kada se završe lokalni izbori, odnosno kada se i ove općine gdje su doživjele prirodnu katastrofu, obave izbori kad se objave rezultati, da je prva stvar na koju ćemo insistirati, to su izmjene izbornog zakona. Prema tome, ništa se tu nije promijenilo, mi nastavljamo tu. Imamo spremnu i platformu, imamo čak i određena konkretna rješenja i mi ćemo na tome insistirati. Problem jeste, vi ste dobro konstatirali da stranke Trojke, pogotovo pred izbore, pogotovo pritisnuti sa strane bošnjačke opozicije, koja svaki konstruktivan korak u Bosni i Hercegovini od strane stranaka Trojke proglašava nacionalnom izdajom,
Pa evo i vaš dakle, sugovornik u emisiji prije mene je na neki način zapravo odstupao i od stajališta vlastite stranke pokušavajući slijediti stajališta onih radikalnih politika koje su trenutno u opoziciji. Je li time zapravo što vas želim pitati? Svi su se nekako ušutili oko izmjena izbornog zakona. Čekao li se zapravo ishod oko predmeta Kovačević na Europskom sudu za ljudska prava u Strasburu, nakon čega bi se možda krenulo dalje, jer mnogi kažu da je taj žalbeni postupak zapravo vrlo bitan, a neki su mišljenja kako bi mogao poljuljati neke prethodne presude, Sedić, Finci i tako dalje. Čekao li se to? Čekate li vi u HNS-u zapravo to? Zapravo mi uopće nismo uzbuđeni zbog ovoga predmeta Kovačević. On je sada na drugostupanjskom vijećanju. Ono što je interesantno zapravo u praksi Europskog suda za ljudska prava, u samo 5% slučajeva zapravo je preispitivana odluka prvostupanjskog vijeća. To samo po sebi nešto znači. S druge strane, nismo izbuđeni zbog toga što ova prvostupanjska presuda o predmetu Kovačević je kontaminirana najmanje na tri načina. Prvo, što je sam podnositelj zapravo nekredibilna osoba, jer se izjašnjava i kao Srbin i kao Hrvat i sada se ne izjašnjava ni kao jedno ni kao drugo. S druge strane, sudac, jedan od sudaca suda u Strasburu, dopustite završim. Dobro. S druge strane, jedan od sudaca suda u Strasburu, gospodin Habović, je zapravo godinama politički nastupao sa bošnjački unitaristički stajališta, a sudjelovao je donošenje ove presude. I treća stvar, zbog čega je ovaj odluka kontaminirana ili ako hoćete kompromitirana, je činjenica da nisu ispunjeni svi uvjeti, dakle apelacije u samoj zemlji, što je predsjednica samoga suda ukazala svom izdvojenom mišljenju. Rekli ste da niste uzbuđeni zbog toga, kako niste kad evo o toj temi je govorio čak i hrvatski premijer Andrej Plenković, rekavši da su takve presude fabricirane. To što je govorio gospodin Plenković, govorio u svoje ime, naravno ima Republike Hrvatske. Ja govorim u svoje osobno ime, u ime Hrvatskog narodnog sabora i ja iskreno očekujem da će ta prvostupanjska presuda biti osporena, zato što ona zapravo u dijelovima je neprovediva, jer udara u sam temelj do dejtonske strukture Bosne i Hercegovine i to je vjerojatno jasni razlog zašto je sam inicijativno, ja bih rekao, visoki predstavnik se odlučio, čini mi se da oni to zovu kao amicus curiae, svjedočiti pred Europski sud za ljudska prava, jer zapravo na njemu je odgovornost sutra da implementira Dayton, da sam čuva Daytonsku strukturu. Prema tome, mislim da je ova prvostupanjska presuda učinila štetu Bosni i Hercegovini zato što je na neki način za, ja bih rekao, jednu oktavu podigla političke tenzije, a posebice kod nekih je podjela očekivanja. Da, evo, vidim da imate razumijevanje za Kristijana Šmita koji je tražio obraćanje sudu. Rekli ste da bi on trebao poslije to sve uređivati, jer smirivati strasti otprilike u Bosni i Hercegovini. Kako vi odgovarate na navode? Kako odgovarate na navode da je zapravo Kristijan Šmit igra u interesu službenog Zagreba Plenkovića, odnosno općenito rečeno Hrvata? Ne, on igra u svom vlastitom interesu, jer on bi sutra morao gasiti vatru ovdje u Bosni i Hercegovini, s obzirom da presuda je potpuno neprovediva u Bosni i Hercegovini, jer u najmanju ruku većina građana Bosne i Hercegovine i većina konstitutivnih naroda ne može nikako prihvatiti činjenicu da se ruši Daytonska struktura koja je, kao što reče sudac Bonello još prilikom izricanja prve presude pod predmet Sedi Finci, rekao da je ta Daytonska struktura zapravo apotekarskom vagom izvagala odnose između tada zaraćenih strana tih konstitutivnih naroda. I svaki poremećaj tih odnosa zapravo dovodi u opasnost ne samo Daytonsku strukturu, već i odnose u Bosni i Hercegovini. Da, ali zašto nije morao gasiti vatru posle prethodnih presuda? Dakle, imamo još niz presuda koje govore zapravo isto, pa se nije ni visoki predstavnik obraćao sudu, niti evo, niste vi izjavljivali, treba će gasiti vatru. Gledajte, to su pitanja do Šmita. Vi postavite njemu, mislim, sigurno... A to vas pitam jer vidim da imate razumijevanje veliko za Šmita. On ne radi u interesu sigurno hrvatske strane. Imam razumijevanje u smislu da, ono što sam rekao, on je zadužen da skrbi o implementaciji Daytonskog mirovnog sporazuma i svaki
akt, svaki pokušaj, pogotovo presude tako važnog suda u Bosni i Hercegovini koji na bilo koji način propituju zapravo ili atakiraju na tu decimalnu strukturu, on mora biti zabranut jer on će sutra morati gasiti vatru. Jer Bosna i Hercegovina kao više nacionalna država, tri konstitutivna naroda, ona može opstati samo na ovim temeljima, na ovim principima na kojima je uspostavljena u Daytonu, a to onda podrazumijeva naravno sve ove strukture koje u Bosni i Hercegovini su na snazi, paritet u vijeću ministara, paritet u predsjedništvu, domovi naroda, legitimni izbor predstavnika narodnih u te domovi naroda. Ukoliko se na bilo koji način to mijenja, onda se apsolutno zapravo mijenja čitava struktura Daytona i onda je pitanje šta će iz toga izići na kraju krajeva. Po vama, idemo dalje s temama, malo nam je vremena. Treba li po vama tražiti se odgovornost vlade HNŽ-a zbog propusta između ostalog i njih oko kamenoloma i poplava? Ne znam tko je tu odgovoran, budem iskren. Sigurno u strukturi odobrenja, ako je riječ o tom famoznom kamenolomu, postoji dakle, vertikala od općine preko županije do federacije, prema tome vjerujem, mislim da je otvoren predmet, tako da će tužiteljstvo o tome istraživati, a da li će doći do suda, to ćemo vidjeti. I još jedno pitanje, 10. godina od Bernardskog procesa, je li po vama on dao neke rezultate, konkretno govoreći za Bosnu i Hercegovinu? Nažalost nije do kraja, jer i to je naš problem. Dakle, imamo sada ovu reformsku agendu, imamo ovaj plan rasta, koji zapravo obećava zemljama regije, odnosno Zapadnog Balkana, 6 milijardi eura. Međutim, najveći problem je kod nas ovdje u Bosni i Hercegovini, jer imamo opstrukcije u Bosni i Hercegovini. I to bih ja rekao, opstrukcije sa dvije strane, opstrukcije se stavili sa dvije agende. Opstrukcija sa jedne strane, to je ta, da tako kažem, jedna unitaristička agenda, koja je blokirala zapravo četiri općine, četiri županije da daju suglasnost na taj mehanizam koordinacije, upravo atakirajući zapravo očito na županijsku, odnosno federalnu strukturu federacije. S druge strane imamo atak naravno i sa strane entiteta Republika Srpska, sa strane jedne separatističke agende koja ne dozvoljava zapravo da se taj entitetski veto ukloni sa ovih odluka koje se tiču te reformske agende. I naravno to su problemi koji zapravo nemaju izravne veze čak sa ovim planom rasta ili reformskom agendom, već zapravo na neki način pokušaju obesmisliti ovakvu strukturu same države. Dakle, sa dvije, ja bih rekao, potpuno suprotstavljene agende, ali radi štetu na isti način. Jasno, hvala vam gospodine Ljubiću, naše vrijeme isteklo, pa bit će prilike još da razgovaramo malo dulje u našoj emisiji. Hvala još jednom. Hvala vam, pozdrav vama i gledateljima. Naš gost bio Božo Ljubić, predsjedatelj glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora.